Sezonom u kojoj po prvi puta imamo pet osiguranih europskih utakmica, najmanje europsku ligu, a svi se nadamo i Ligi prvaka. Ono što je važno što želimo reći da te Europe ne bi bilo bez HNL-a. Jednostavno, uspjeh Dinama u HNL-u diktira naravno i nastup u Europi i kako bi pojačali svijest dolazaka i na utakmice HNL-a, što smo vidjeli i na kraju sezone, kampanju prodaje godišnjih ulaznica smo nazvali Kad igraš ti. Jednostavno, želja nam je pojačati svijest naših članova, naših navijača o važnosti svake utakmice i da je pa i godišnja ulaznica privilegija koja ti omogućuje popust, da nema čekanja i da kroz svaku utakmicu širimo tu dinamovštinu i da je svaka utakmica bitna. Danas vam želimo pokazati neke statistike iz naših internih baza podataka kako bi vam dočarali jednostavno neke navike naših članova, naših navijača, ali isto tako i potaknuli i njihovu svijest da je, kao što sam rekao, godišnja ulaznica privilegija, a ne zapravo neka vrsta komocije da si osiguraš svoje mjesto na europskim utakmicama. Jer podaci od prošle sezone pokazuju da postoji taj val rasta dolazaka na utakmice domaćeg natjecanja i to želimo nastaviti kroz bolju komunikaciju pa i ovakvim press konferencijama i objašnjavanjem nekih poteza koji se rade. Evo jedan od podataka, prošle godine se bilježi rast dolazaka na utakmice HNL-a od strane vlasnika godišnjih ulaznica od više od 50%. Kada pogledate statistiku, vidjet ćete da je broj prodanih godišnjih ulaznica bio ograničen za 7% manje, a da je dolaznost vlasnika godišnjih ulaznica na utakmice HNL-a bila 19% veća. Znači, napretka ima.